nestao čovjek, gdje se skrivao, iz vagona godina na tračnice ispao. Gleda gdje su znakovi, kojim putem krenuti. Može li ko reći gdje je put ka sreći? Samo živi, samo budi, svi odgovori doći će sami. Samo stoji na srcu i doći će kraj tami. I doće kraj tami, ljudi! I kada sunca nema i misliš da je kraj, da možeš nešto promijeniti, možeš biti taj. Zato odluči danas i samo to znaj. I zato digni glas za pravdu, samo daj. Kakva je to istina? Ne mogu više gledati kako nesposobni, korumpirani, moćni, kriminalci svake vrste zgrču bogatstvo i pljačkaju svoj narod. Dosta je tog lažnog sjaja i licemjera koje nažalost vlada hrvatskim društvom. Dosta je bahatosti i dosta je sramote koju preljevaju na sve nas. Ne mogu takvu nepravdu više trpiti, ne mogu ostati hladan na nju i ne mogu reći mene se to ne tiče. To se tiče sviju nas. Znam da ću uspjeti jer nisam sam. Ovom kandidaturom želim i kroz osobni primjer istaći i potaći građansku hrabrost. Priključuju se mladi, stari, umirovljenici, profesori, poljoprivrednici, umjetnici i zato smo snažni. Snažni smo jer smo jači od onih drugih, jači smo od onih koji kradu i pljačkaju ovu zemlju već dugi niz godina.